Evo, ja vas sve lijepo pozdravljam i na samom početku ove tiskovne koja za temu ima požar u tvornici plastike jučer u Osijeku. Želim uistinu čestitati svim vatrogascima na njihovim nadljudskim naporima i želim brz oporavak trojici vatrogasaca koji su nastradali dok su pokušavali spasiti imovinu i sanirati taj ogroman požar. Što reći na to, sve nas je uistinu zadesila ta jedna ekološka katastrofa. Ja mogu samo reći da su Slavoniju prvo opljačkali, onda su je osiromašili, raselili, a sada su nas izgleda i otrovali. Jer činjenica je da se nesreće mogu dogoditi, one su neizbježne, ali indikativno je da se nama te nesreće ipak događaju češće nego drugima i posljedice su puno, puno gore. Stvar je nemara i nepridržavanja industrijskih standarda i zakonskih normi. A to ću vam i dokazati danas na ovoj tiskovnoj. Znači, svaki onaj koji zbog svog vlastitog profita ili probitka ugrozi živote drugih mora biti drakonski kažnjen. Inače će nam se ove stvari ponavljati i ponovo će se događati. Ovo nije jedini slučaj. Mi imamo tempirane ekološke bombe i na drugim područjima, evo u Osječko-baranjskoj županiji iz moje četvrte izborne jedinice. Dakle, ovaj požar će ostaviti dalekosežne posljedice na zdravlje i sigurnost Slavonaca i Baranjaca. Generacije će osjetiti posljedice. To smo čuli od svih nadležnih, od svih mjerodavnih stručnjaka koji su davali izjave jučer i danas. I evo, ja mogu samo reći da na listu razloga zbog kojih mlade obitelji napuštaju Slavoniju i Baranju, sada možemo dodati još jedan. I svi se moramo zapitati je li se ovo moglo spriječiti. To je ključno pitanje koje mi moramo sebi postaviti. Znači, ovo nije prvi incident. Da se primjereno reagiralo na incidente koji su se događali proteklih godina, a u kojima je čak jedna osoba izgubila život, ovo se ne bi dogodilo. I to odgovorno tvrdim. Znači, da je navedena tvornica Drava Internacional, da su sve nadležne institucije radile svoj posao, da su stavile interes i sigurnost građana na prvo mjesto, a ne profit, onda danas o ovome ne bi pričali. Dakle, ja ono što sada mogu obećati i građanima grada Osijeka i cijele moje četvrte izborne jedinice je da ne mogu, uistinu ne mogu dopustiti da se sada krivnja prebacuje i da se loptaju onako nisam ja, nisam znao, kao što to obično rade, onda to ode u neko politiziranje. Krivci za ovo imaju ime i prezime. A sad ću vam reći i zašto. Znači, zakonski okvir je potpuno jasan. Ja sam ga jučer proučavala cijeli dan, nije baš moje područje, ali dala sam si truda. Da se postupalo po važećem zakonskom okviru, ovo se ne bi dogodilo. U Hrvatskoj je na snazi uredba o sprječavanju velikih nesreća koja se odnosi i na opasne tvari. U toj uredbi, u članku 4, navodi se da se odredbe te uredbe primjenjuju i na centre za gospodarenje otpadom, a koji sadrže opasne tvari. Osobito kad se opasne tvari koriste u vezi s fizikalno-kemijskom obradom. E pa ako plastika na 10 hektara nije centar za gospodarenje otpadom, pa ja ne znam onda što je. Imamo tvrtku, znači, koja na 10 hektara skladišti plastiku. U toj tvrtci su vatrogasci iz samo jedne zgrade izvukli 1500 litara natrijeve lužine, 1000 litara hidroklorida i koliko čujem, bilo je tamo još razno raznih opasnosti, eksplozivnih nekakvih tvari koje su mogle dovesti do eksplozije i dodatno ugroziti sve one ljude koji su tamo jučer bili. I ta tvrtka, Drava International, nije u programu koordiniranih nadzora zaštite okoliša. Nije. Niti je u programu Seveso nadzora, niti radi izvješće o sigurnosti. Što je Seveso nadzor? To je inspekcijski nadzor viših i nižih razreda postrojenja, što uključuje pregled postrojenja,
provjeru unutarnjih mjera, sustava, izvještaja, pratećih dokumenata i svega ostalog u svrhu provjere i poticanja usklađenosti postrojenja sa zahtjevima zakona te propisima koji uređuju zaštitu i spašavanje. Koji su ciljevi nadzora? Između ostalog provjera ispunjavanja mjera za sprečavanje velikih nesreća i primjene mjera za ograničavanje posljedica velikih nesreća u postrojenju i izvan njega. Nije rađen. U toj tvrtci, bez obzira na to što u zadnjih 10 godina je čak poginula jedna osoba, CVS nadzor nije rađen. Ništa od toga se nije radilo u postrojenju za preradu plastike, a požar se mogao vidjeti svemira. Jučer se požar mogao vidjeti svemira. Dim je došao do Bosne i Hercegovine i nitko nije primijetio da je to ekološka bomba, niti je tamo radio nadzore. Još jednom ću ponoviti, ovo nije prvi incident. Takvih incidenata je bilo i ranije. Kako ide cijeli sustav? Znači, imate registar postrojenja u kojima su prisutne opasne tvari i svaka tvrtka unosi podatke koje onda verificiraju tko nadležni, tko su nadležni. Pazite, Ravnateljstvo civilne zaštite, MUP, Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja. Nitko od njih nije primijetio da bi tu moglo biti problema, da je to tempirana ekološka bomba, da je to ugroza po zdravlje stanovnika ne samo grada Osijeka, nego cijele Osječke regije i Slavonije i Baranje. I što možemo reći? Kad je svačije, e onda je ničije i nitko ne vodi računa. Na stranicama Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja stoji, sad ću citirati, postrojenja za obradu otpada moraju provjeriti jesu li podložna CVS-u propisima. Unatoč tome što piše na stranicama ministarstva, tvrtka u kojoj je jučer gorilo 10 hektara plastike, znate kako je kategorizirana? Ona je kategorizirana kao obveznik s prijavljenim količinama ispod 1% donjih graničnih malih količina. I na nju se ova navedena uredba ne primjenjuje. Netko je ubacio podatke, netko ih je verificirao da je to u redu, nitko nije gledao i šta imamo sada? Ekološku katastrofu. Jučer je tamo bilo ne ispod 1%, jučer je tamo bilo 100% opasnih tvari. Zašto? Jer netko nije radio svoj posao. Ja moram postaviti pitanje, tko je dozvolio da u neposrednoj okolici, u neposrednoj blizini grada Osijeka i njegovih stanovnika imamo plastiku na 10 hektara i to lako zapaljivu plastiku i to bez potrebnih nadzora. Nikakvog nadzora. Tko je verificirao ne u jednoj, u tri nadležne institucije podatke vezano za Drava International, i to su ljudi s imenom i prezimenom. To nisu neki imaginarni ljudi. Oni imaju ime i prezime. Znači, imamo ime i prezime čovjeka u Dravi International koji je popunjavao podatke i imamo ljude u institucijama opet sa imenom i prezimenom, ne u jednoj, u tri institucije koji su to verificirali. Je li u pitanju neznanje? Je li u pitanju nestručnost? Je li u pitanju nešto drugo? Je li im neko rekao da okrenu glavu? Je li u pitanju mito i korupcija? Iskreno rečeno, u ovom trenutku me to uopće ne zanima. Ali ta pitanja šaljem i ministru Filipoviću i ministru Božinoviću. Javnost ima pravo znati tko su ti ljudi, tko je okrenuo glavu na drugu stranu, tko ne radi svoj posao kako treba. Jer ako je propust, netko mora konačno u ovoj državi za nešto odgovarati. A ako su kriminal, korupcija, e onda mora biti drakonski kažnjen. A znate zašto? Jer će nam se ovo ponoviti. Ovo nije usamljeni slučaj. U Belišću građani ne smiju otvoriti prozor od smrada zbog tvrtke Livit u vlasništvu bivšeg ministra Vrdoljaka. Imaju prosvjedne šetnje. U Miholjcu zbog bioplinskog postrojenja su bili prosvjedi. Našice smrde po sumporu. Ja sam kao županijska vijećnica tražila
da se napravi neovisno mjerenje zraka u svim tim mjestima nekoliko puta. Znate što su rekli? To nije do nas. Pa smo tražili na gradskom vijeću Našica da se to napravi. Znate što je rekao gradonačelnik? Jao, nemojte, to košta. Pa do kada? Do kada će zdravlje i sigurnost građana biti na zadnje mjesto? E to je ono što ja moram postaviti kao pitanje. Ali isto tako obećajem svima da ja 3 godine radim na tome i neću odustati. Neću odustati dok svi zagađivači ne budu primjereno kažnjeni i dok ih se ne dovede u red. Evo, toliko od mene, emotivno radim na tome 3 godine, ali uistinu, jučer smo imali ekološku katastrofu i pitanje je dana kada će nam se ista ponoviti samo na nekom drugom mjestu, ukoliko ne nađemo ljude s imenom i prezimenom koji ne rade svoj posao kako valja. Evo, hvala vam. Kažete da krivac ima ime i prezime. Točno. Napravi konkretno. Ko je krivac, nabrali ste i ove 3 institucije, ko će to eventualno donositi kako prijave? Uputila sam zastupničko pitanje, znači ministru Božinoviću i ministru Filipoviću i od njih očekujem promptni odgovor, ali ne samo meni, nego i cijeloj hrvatskoj javnosti. Hrvatska javnost to zaslužuje.